U župi Meterize u petak 30. rujna proslavljen je župni zaštitnik Sveti Jeronim. Svećano misno slavlje kojim je prethodila procesija sa svećevim kipom predvodio je provincijal Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja fra Joško Kođoman. Slavlje i procesija okupe brojne vjernike, kazao je župnik Mirko Klarić. Naglasio je kako vjernička zajednica na Meterizama ove godine slavi 50 godina od osnutka, te da još uvijek raste. Mi smo uvijek negdje balansiramo između ove župe ovdje i sela odakle je svijet došao. Prema tome, često puta vikendom je svijet dobrim dijelom ide svojim, recimo, kućama gdje su rođene, odakle su došli, kod pogotovo oni koji još imaju roditelje žive gore, onda su oni za vikend su oni praktično uvijek gore. Ali eto tako pomalo stasamo i idemo, zrijemo, a nismo, da li smo još sasvim zreli, zato uvijek može se biti zreliji. Ali ocjena je u svakom slučaju prolazna. Evo, danas je svetkovina Svetog Jeronima, možete li kazati nešto više o ovom svijecu? Koliko je on danas uzor, primjer i poticaj vjernicima? Sveci, svaki svetac je uvijek jedan poticaj, izazov, jer su sveci Božji miljenici. A Božji miljenici nikad ne zastarijevaju. A ja bih rekao da je 4. stoljeće i 5. stoljeće na poseban način bogato sa velikim ljudima, velikim svecima, to su crkveni oci, a između njih, po mome sudu, jedan se na poseban način ističe, a to je današnji svetac Sveti Jeronim. Zahvaljujući njemu, mi imamo jednu knjigu, a to je Sveta knjiga, Božja knjiga i naša knjiga, Biblija. Dakle, meni fali jedan zaziv u litanijama Svetoga Jere, koga bi ja još ubacim ga, to je Sveti Jeronime, ljubitelju riječi Božje. Dakle, da bi mogao se uhvat onoga posla, a to je prevesti čitavu Bibliju, Biblije je valjalo voljeti. I on, ako je za njega možemo nešto posebno reći, a to je da je stvarno ljubitelj riječi Božje. I njegova je riječ, ne može kazati da ljubi Boga onaj koji ne ljubi njegovu riječ. Evo, kako će ovdje na Meterizama biti proslavljen ove godine Sveti Jeronim? Evo i provincijal će imati misu. Pa, eto je jedan od razloga zašto smo pozvali provincijala, je upravo ova 50. godišnjica. Ja ću malo pripetati da ne bi zaboravio i on malo spomenuti da je ovo 50. godišnjica. A godišnjica su uvijek prigoda da ljudi malo posvijeste svijest onoga što zapravo jesu. A mi smo kršćani, Božja djeca, prema tome ova godina je na poseban način trebala biti godina kada ljudi svjesnije i savjesnije nastoje živjeti ono što jesu, a to je kršćansku, svoje kršćanstvo, svoju vjeru. Prema tome, eto, to bi zapravo i od današnji dan Svetoga Jere trebao bi biti, eto, recimo neka izvanjska manifestacija toga, kako će biti, još ostaje za biti. Provincijal fra Joško Kođoman u homiliji vjernicima je približio značaj Svetog Jeronima za vjernika i za crkvu. Kršćanski vjernik je uvijek tražio nadahnuće u velikim ljudima iz naše kršćanske povijesti, a nemojmo biti samo ti koji komemoriraju tu veliku povijest, koji žive od povijesti, nego nastojimo i mi kao djeca, sinovi i kćeri svog vremena, ovog koje je takvo kakvo je, činiti koliko možemo doprinositi zdravim međuljudskim odnosima, rješavanju naših konkretnih, obiteljskih, pojedinačnih naših problema kojih naravno imamo na pretek. Eto, netko nas u svemu tome zagovara Sveti Jeronim. Amen.